Posjetili smo danas Benkovački sajam, koji se tradicionalno održava svakog 10. u mjesecu. Jedino što je tradicionalnije od njega je besparica svake godine u prvom mjesecu, pa nismo očekivali veliku gužvu i ne baš široku ponudu. Naravno, tako je i bilo. Ni kiša nije pomogla, koja je baš danas odlučila padati tako da je bilo manje barem 50% izlagača, a i kupaca. Ipak smo uspjeli malo snimiti današnji kišni ugođaj i smanjenu ponudu, pazeći na lokve na podu i kišobrane u zraku da nas ne ozljede. Ovaj put ne možemo reći da je baš bilo svega, kako se inače kaže, od igle do lokomotive, ali ipak možemo reći da je bilo svega barem od igle do zaprežnih kola. Kako je bilo, pogledajte u ovom kratkom videu.